Arsevi danas obilježava 20 godina postojanja. U dva desetljeća od ideje izrastao jedan od najozbiljnijih projekata suvremene umjetnosti u ovom dijelu Europe. No, jednako tako, probleme koje je imao na početku ima i danas. U 20 godina postojanja Ars Evi u više navrata je bio pred gašenjem. Zatvaranje ovog art depoa i cijelog projekta svaki put je izbjegnuto u posljednji čas. Posljednji put takva sudbina je izbjegnuta nakon najave Envera Hadžiomerspahića, osnivača i direktora, da će podnijeti ostavku, a umjetnicima vratiti neka od najboljih savremenih umjetničkih djela. Postoji mnogo neprijatelja razvoja projekta Ars Evi. Ako mi prihvatimo činjenicu da smo u užasnom, tragičnom, tužnom stanju, onda smo potonuli i to u jako kratkom roku. Unatoč problemima, danas je predstavljen program obilježavanja 20 godina postojanja. Mogu reći da se iskreno ponosim što sam dio jednog projekta koji je nastao u trenutku kada je Sarajevo bilo najteže. Zato jer je Ars Evi jedna priča o opstanku i jedna priča o napretku unatoč okolnostima. Hadžiomerspahić je, podsjećamo, prije nekoliko mjeseci podnio zvaničnu ostavku na mjesto direktora Ars Evija, a na današnjoj konferenciji kazao je kako je uslijed obilježavanja 20 godina postojanja projekta ostavka pomjerena za 6 mjeseci.